Civilni zrakoplov s najvišim predstavnicima Republike Hrvatske sletio je 18. srpnja 1993. u netom oslobođenu Zadarsku zračnu luku Zemunik. Istoga dana predsjednik Franjo Tuđman pustio je u promet i pontonski prijelaz kod Novskog Ždrila, koji je privremeno zamijenio Maslenički most, srušen još 1991. godine. Bio je to iznimno važan događaj u prometnom povezivanju Južne i Sjeverne Hrvatske i prvi korak u uspostavljanju ustavnopravnog poretka u tom dijelu Hrvatske. Jugočetnički agresori upravo su kod Maslenice presjekli Hrvatsku obalu i odvojili Dalmaciju od kontinentalne Hrvatske. I poslije primirja u siječnju 1992. cilj im je bio da stalnim bombardiranjem i blokadom prometnica iscrpljuju hrvatsko gospodarstvo. Dalmacija je bila bez vode i struje, a nekad razvijeni turizam potpuno je zamro. Promet je tekao trajektima i preko Paškog mosta na koji su često padale granate. U takvoj neizdrživoj situaciji čak se i u Vijeću sigurnosti govorilo o pravu Republike Hrvatske da prometno poveže svoj sjever i jug. Početkom 1992. Hrvatska je vojska munjevitom akcijom oslobodila Maslenicu i okolno područje, što je stvorilo pogodne uvjete da se barem pontonskim mostom uspostavi prekinuti promet. Pontoni su se postavljali pod najtežim uvjetima. Ronioci i graditelji često su bili izvrgnuti žestokoj topovskoj paljbi srpskih terorista. Pa ipak, oni su nastavljali svoj pogibeljni posao. Tek 17. srpnja predstavnici hrvatske vlade i takozvane srpske krajine u Erdutu su potpisali sporazum o neometanom prolazu preko Novskog Ždrila. Dan poslije predsjednik Tuđman prošao je provizornim mostom, pa je poslije prigodne svečanosti tim smjerom ponovno počeo teći cestovni promet između hrvatskog sjevera i juga.